Talijanska kompanija Costa Cruises ovih je dana dopunila svoju flotu brodova sa turistička krstarenja novim brodom Costa Diadema. 15. je to i najveći brod u floti brodara koji se organizacijom krstarenja bavi već 66 godina. Diadema je melem na ranu kompaniji koja je na bizaran način izgubila brod Costa Concordiju, čije je samo izvlačenje stajalo milijardu eura. I sve se to isplati. Cruising turizam danas je područje turizma koje bilježi rast. Posebno se to može primijetiti na europskom turističkom tržištu. Radi se o ponudi iskustva kvalitetnog odmora koji dijeli mnoštvo nacija na jednom mjestu uz izvrstan servis na brodu i za pristupačnu cijenu. A izgradnja Costa Diademe ili Kraljice Mediterana, kako je od milja zovu vlasnici, stajala je kompaniju 550 milijuna eura. Brod je dugačak 302 metra, širok 37, a visok 60 metara. Ima 1860 kabina. Građen je u brodogradilištu Marghera u blizini Venecije. 132.000 tona tešku Costa Diademu gradilo je 1000 brodograditelja, 2500 radnika zaposlenih u drugim industrijama, a dimnjak Costa Diademe gradili su naši Uljanikovci iz Pule. Od 19 paluba, 14 je na raspolaganju putnicima. Također 7 restorana, kockarnica, wellness i spa sadržaj, kazalište, kina, disko klubovi, 11 noćnih barova, 3 bazena, trgovine i uvijek uz vas zaposlenici koji vam u svakom trenutku nastoje izaći u susret. Njih ukupno 1250. Gotovo 70% članova posade je s Filipina. Inače, na 15 brodova Costa Cruises radi 18.000 zaposlenika iz 70 zemalja svijeta. Svi su oni mlađi od 40 godina. Njihov život na brodu, kao i svugdje, ima dvije strane. Daleko si od kuće, a non stop putuješ, što je jedna velika super prednost. Ja sam prošao cijeli svijet, sve kontinente sam bio, 3 puta sam radio put oko svijeta sa brodom. To su neka iskustva koje ljudi u cijeli život ne prožive. Ja sam svojih 24 godine već prošao. Kompanija ima mrežu ureda preko kojih dolazi do radne snage. Prvi je korak intervju, pa provjera sposobnosti i znanja. 3 mjeseca nakon toga sam otišla u Londonu početkom septembra i tu sam imala obuku 6 nedelja na Steiner akademiji gdje su nas obučavali kako što se tiče tretmana, tako rada sa ljudima. Uvijek raspoloženi i vrijedni. Pizzaioli je naravno Talijan iz Barija. Dnevno napravi oko 1000 do 3000 pizza. Da, to je velik brod. Tu je 6000 putnika. Mi smo industrija usluga, pridajemo veliku pažnju tretmanu gostiju na brodu. Od samog početka kompanija je snažno usmjerena na podizanje kvalitete svojih zaposlenika. Costa i na niz drugih područja rada ulaže u obuku svojih ljudi. Krstarenje je vrlo kompleksan turistički proizvod, obzirom da se radi, da vi na jednom mjestu dobivate cijeli kompleks usluga i to je ono što se ljudima sviđa. Dakle, dođete u luku i iza toga na brodu koristite sve sadržaje prema vašem interesu. Sadržaji su mnogobrojni, svako može sa sebe pronaći ono što želi, to su u stvari pravi ploveći gradovi. I naši klijenti su vrlo zadovoljni i vrlo često se vraćaju. Novi brod Costa Diadema premjerno je predstavljen u Trstu pred više od 1500 partnera, turističkih agenata, novinara i gostiju iz cijele Europe. Krstarenje na brodovima Costa Cruises prodaje više od 80.000 turističkih agencija. Nakon predstavljanja, odmah drugo jutro, brod je ukrcao putnike i povezao ih na nezaboravan doživljaj krstarenja Sredozemljem.